Vođena meditacija, šetnja šumom. Vođena meditacija za otkrivanje i promjenu podsvjesnih uvjerenja. Ova meditacija će vam pomoći da otkrijete, ali i da aktivno naučite što je potrebno da ostvarite svoje ciljeve. I ako niste sigurni što je to što vas koči, ova meditacija će vam pomoći da uklonite te blokade. Ne slušajte ovu meditaciju dok vozite, upravljate strojevima ili radite bilo što od vas zahtijeva punu budnost. Nađite tiho mjesto gdje je sigurno da se opustite i smjestite svoje tijelo ugodno. Zatvorite oči i samo provedite nekoliko trenutaka fokusirani na svoje disanje. Udahnite i izdahnite. Udahnite i izdahnite. I sada dopustite sebi da zamislite šumu. I neka to bude vaša omiljena vrsta šume. Dopustite sebi da zamislite kakvu god šumu želite. Nema ispravnog niti krivog načina da to učinite. Dopustite si sada da jednostavno uživate u šumi koju ste zamislili. Odnosite se prema šumi onako kako vam je najprirodnije. Primijetite koje je doba dana. Primijetite kakav je dan. Zatim zamijetite kako se krećete kroz šumu. Da li hodate, možda trčite. Postoji li kakav put ili cesta? Kako se krećete kroz šumu? Koju god metodu kretanja koristite, sada se počnite kretati kroz vašu šumu. Kakva vrsta drveća prevladava? Kakva je generalna atmosfera u vašoj šumi? Sada ste hodajući naišli na zid ispred vas. Kako izgleda taj zid? Što činite? Dopustite si moment da odlučite što ćete učiniti. Ako ste odlučili da možete dalje, dopustite si da nastavite putem kojeg ste kreirali. Ako ste odlučili da ne možete dalje zbog zida, samo si dopustite da prirodno nastavite ovu meditaciju što god se bude dešavalo. I dišite opušteno. Ako ste odlučili nastaviti, sada nastavljate vaš put kroz šumu i naiđete na medvjeda. Kakav je medvjed? Kako izgleda i što čini? Što vi činite? Sada si dopustite da jednostavno zamislite vrstu interakcije sa medvjedom u svojoj mašti. I zatim nastavljate dalje kroz šumu tempom koji vam odgovara i koji vam je najprirodniji. Sada ste naišli na kutiju. Kako izgleda ta kutija? Što činite s kutijom? Dopustite si moment da odlučite što vam je prirodno učiniti sa kutijom. Dišite opušteno. Sada ste u daljem putovanju šumom naišli na ključ. Kako izgleda taj ključ? Koja je to vrsta ključa? Što činite sa ključem?
Dopustite si najprirodniju interakciju, a zatim nastavite put šumom. Sada ste naišli na neku vrstu posude koja drži tekućinu. Kako izgleda ta posuda? Što činite s njom? Dopustite si najprirodniju interakciju. I kako nastavljate put šumom, nailazite na vodu u nekom obliku. Kakva je to voda? U kojem je obliku? Koliko je velika? Što činite s vodom? Dopustite si sada spontanu interakciju s vodom. I sada nastavljate kretanje šumom i dopustite si da upijete sve što vidite i čujete oko sebe. Čujte sve zvukove, uključite sve iz svoje okoline. I nađete se u dubljem stanju opuštenosti i shvaćate da se svaki zvuk treba uključiti, a ne isključiti. Dišite opušteno. Sada nailazite na građevinu. Kako izgleda ta građevina? Što činite? Dopustite si moment za interakciju koja vam je najprirodnija. Dišite opušteno. I na kraju naišli ste na igračku. Kakva je to igračka? Što činite s njom? Sada izađite iz šume, tako da svjesno udahnete i izdahnete 3 puta, a onda ćemo interpretirati to što vam vaša podsvijest simbolički govori o vašem doživljaju samoga sebe i prirode realnosti. Šuma predstavlja vaše prirodne osjećaje ispod razine vašeg svjesnog uma. Šuma je magični svijet nesvjesnog. Vrsta šume koju ste odabrali predstavlja kako se osjećate u vezi okruženja vašeg života. Da li je šuma zastrašujuća, tamna, neplodna ili zelena i bogata? Da li su drveća visoka ili niska? Zapamtite, niti jedan izbor nije bolji niti lošiji od drugoga. Možda ćete pronaći da je izbor šume dobra simbolika za to kakav stav imate prema životu. Drveće predstavlja živu strukturu vašeg unutarnjeg svijeta. Korijeni predstavljaju vašu konekciju sa zemljom i fizičkim životom, a stablo i grane predstavljaju način na koji usmjeravate vašu životnu energiju. Grane su vaše sposobnosti i smjerovi koje uzimate u životu. Puno grana je puno opcija i smjerova. Drvo u cvatu je plodnost. I sada zamislite stabla u svojoj šumi onako kako biste željeli da izgledaju. Dopustite si osjetiti duboko korijenje koje vas ustabiljuje i plodne grane. Zamislite svoju šumu kao mjesto vašeg cvata i napredovanja. Doba dana koje ste zamislili govori vam o tome kakav stav imate prema učenju u životu. Da li tek startate dan ujutro ili se krećete kroz podne? Ili osjećate da ste u sumraku razumijevanja života, mudri i opušteni?
Vrsta dana koje ste zamislili predstavlja vaš osjećaj kako vas život tretira. Da li je dan hladan i vlažan ili topao i sunčan? Dopustite si sada da osjetite ova 3 elementa zajedno. Vrsta šume, doba dana i vrsta dana. To je vaš osnovni doživljaj vašeg životnog okruženja. Dopustite si da zamislite vaše savršeno i najprirodnije okruženje sada. Zamislite kako biste željeli da izgleda vaša šuma, odnosno vaše životno okruženje. Dopustite si da ga osjetite. Dišite opušteno. Način na koji ste se kretali kroz šumu predstavlja način na koji se krećete kroz život. Ima li kakav prirodni puteljak koji vrluda i daje vam mogućnost observacije okoline? Ili ste se kretali cestom koja ide ravno od točke A do točke B, po kojoj žurite do cilja? Ili možda uopće nema puta, već ga sami tražite kroz prirodne razmake između drveća? Dopustite sada ovoj analogiji da ilustrira način na koji se krećete kroz život. Ponekad možete naći da je skretanje s puta korisno i nužno da biste više cijenili sam put. Nekada možete naći da je ravni put koristan za ubrzanje. Pronađite onaj put koji vam je najprirodniji i koji vam omogućava najviše zabave tijekom putovanja. I dopustite si sada zamisliti takvu vrstu puta. Zamislite putovanje koje je zabavno, poučno i na kojem savladavate velike izazove sa lakoćom. Zid na kojeg ste naišli predstavlja način na koji percipirate zapreke i izazove u vašem životu. Da li je zid nizak ili visok? Možete li ga obići ili nepremostiv? Da li je zid dugačak i treba puno vremena da ga zaobiđete? Da li je načinjen od prirodnih materijala ili umjetnih poput čelika? Da li je zid tvrd i neproziran ili možda proziran i lagan? Možete li postaviti vrata na zid ili morate ostati tu gdje jeste? Možete li zid preskočiti? Sve ove analogije mogu vam dati uvid u to kako se nesvjesno suočavate sa životnim izazovima i preprekama. I sada si dopustite kreirati u vašoj mašti novi stav prema zidu, prema preprekama u životu i vidite se kako zid uspješno savladavate. Stvorite novi stav prema izazovima sada. Vidite se novim. Zid predstavlja i osobne granice. Želimo da budu čvrste, ali i propusne za ljubav. Zamislite zid kao svoje osobne granice, čvrste i sigurne, ali propuštaju ljubav, samo ljubav, unutra i van. Medvjed predstavlja vaš emotivni odnos prema odnosima i situacijama u vašem životu. Da li ste osjetili strah ili je medvjed bio sladak i mazan? Da li ste mogli komunicirati s njim na bilo koji način ili je bio preopasan i stran? Da li je medvjed pripadao šumi ili je bio u neprirodnom okruženju, kao primjerice bijeli polarni medvjed u mediteranskoj šumi? Jeste li ga mogli zaobići ili ste možda nastavili zajedno dalje? Ili ste možda osjetili poštovanje i pustili ga da nastavi svojim putem? Možda je riknuo na vas i vi ste mu vratili. Iskoristite sada ovu analogiju susreta s medvjedom da razumijete svoje emotivno odnošenje prema odnosima u vašem životu. Bojite li se odnosa? Da li su vam strani ili im prilazite otvorenog srca i hrabro? Dopustite sada sebi ponovno zamisliti vaš susret sa medvjedom. Vrsta kutije na koju ste naišli i njezin sadržaj predstavlja vaš odnos prema tome što život ima spremljeno za vas u obliku iznenađenja i otkrića. Da li je kutija bila jednostavna, a bogata iznutra ili možda obrnuto? Da li je bila tamna i prazna ili svjetla i puna blaga? Da li je bila jedna velika kutija ili je bilo puno malih pretinaca?
Također, sadržaj kutije je vaš skriveni nesvjesni sadržaj. Predstavlja način na koji spremate vaše uspomene. Dopustite si sada da zamislite novu verziju vaše kutije sa životnim iznenađenjima i promijenite svjesno ovu simboliku sada. Ključ predstavlja vaš stav prema mudrosti i sposobnost rješavanja problema. Da li je stari hrđav ili novi sjajan? Da li je ključ bio težak i velik ili malen i lagan? Sada zamislite ključ kakvog želite da otključava rješenja u vama. Dišite opušteno. Posuda za tekućinu predstavlja kako doživljavate ljubav u vašem životu. Da li je posuda bila prazna ili puna? Da li je bila prekrasna ili obična? Da li je sadržavala vodu ili možda nešto drugo, toksično? Da li je bilo jedno služenje ili možda fontana s kojom mogu mnogi piti? Da li ste uzeli posudu sa sobom ili ste je ostavili? Dopustite si da putem ove analogije shvatite vaš odnos prema ljubavi. I sada zamislite ponovno cijelu scenu sa posudom za tekućinu, onako kako biste željeli doživljavati ljubav u vašem životu. Napijte se slobodno sa izvora ljubavi. Voda na koju ste naišli predstavlja kako doživljavate senzualnost i seksualnost u vašem životu. Voda je životna sila koja se izražava kroz seksualnost, prema sebi i prema drugima. Da li je bio maleni potok ili široka rijeka, ili možda jezero, slap? Da li je voda bila hladna ili topla, tamna ili prozirna? Da li je voda bila puna života ili prazna? Jeste li pili, kupali se ili samo stali sa strane? Dopustite si sada da prepoznate vaš odnos prema vašoj seksualnosti. Zatim, zamislite svoj odnos sa vodom na način koji želite, koji vam je najprirodniji. Slobodno promijenite svoje ponašanje i odnos prema vodi sada. Dišite opušteno. Kako ste se kretali šumom dalje, počeli ste apsorbirati okolinu i sve zvukove. Da li ste si dopustili čuti sve ili ste neke zvukove odbijali čuti? Vaša otvorenost prema apsorpciji okoline pokazuje način na koji primate nove informacije. Da li ih jednostavno primate i procesirate? Da li dopuštate da učite iz prirode i prirodnog okruženja ili to isključujete? Vjerujete li samo umu ili i srcu? Sada si dopustite zamisliti kako prirodno i lagano učite iz intuicije, iz vašeg prirodnog izvora razumijevanja unutar vas, koji je isti izvor kao izvor prirode i njezine nevjerojatne mudrosti. Takav izvor postoji i u vama. Građevina na koju ste naišli predstavlja našu intimu, unutarnji prostor, mjesto gdje se možete odmoriti, regenerirati. Da li je građevina bila mjesto gdje biste voljeli biti dulje vrijeme, možda čak i živjeti? Da li je bila topla, čista ili neuredna, hladna, zapuštena? Da li je pripadala vama ili je tuđa? Sada zamislite svoju savršenu građevinu. Dopustite si doživjeti vaš hram unutar kojega njegujete sami sebe i primate goste sa radošću jer obogaćuju vaš unutarnji prostor. Doživite to sada. Dišite opušteno. Igračka predstavlja način na koji učite, otkrivate, eksperimentirate i razvijate nove vještine kroz igru i kreativnost. Igračka je simbol povezanosti sa vašim kreativnim izvorom, dječjim ja, odnosno osjećajem radosti, zabave, igre, spontanosti, opuštenosti, otvorenosti, mašti, istraživanju i laganom srcu. Da li ste se poigrali igračkom ili vam je bila strana nepoznata? Da li ste je uzeli sa sobom ili ste ostavili sa sobom?
kao i vašu dječju spontanu sposobnost zabave samo zbog zabave. Sada zamislite ponovno scenu s igračkom i neka bude najspontanija, najkreativnija i najradosnija. Spojite se sa svojim unutarnjim djetetom i poklonite mu najdivniju igračku koju možete zamisliti. Sada svjesno udahnite i izdahnite 3 puta. I ponovno se nađite u vašoj šumi. Osjetite zrak, čisti zrak i spojite se sa zemljom. Spojite se sa svim zvukovima, mirisima i svime što možete osjetiti. Osjetite mineralno kraljevstvo, prirodne zemljene strukture. Osjetite njihovu snagu i svijest. Zatim osvijestite sve biljke i biljno carstvo u vašoj šumi. Osjetite njihovu energiju koja prolazi kroz lišće. A zatim osvijestite životinjsko carstvo, od najmanje do najveće životinje, i vidite ih sve u oči, kako vas gledaju natrag sa ljubavlju i prihvaćanjem. Osjetite bezuvjetnu ljubav koju vam zrači stalno. Osjetite svoju konekciju sa svim osjetilnim bićima, bez obzira na njihovu veličinu, formu i oblik. Osjetite puls zemlje i svoju spojenost sa otkucajima zemljenog srca. Osjetite mrežu svog života čiji ste dio. Osjetite svijest koja spaja sve što postoji. Ta svijest je u vama. Osvijestite ljubav koja vam je dostupna stalno, jer pulsira kroz mrežu svijesti čiji smo svi dio. Osjetite svijest izvora. Osjetite ljubav, prihvaćanje i podršku koji su vam stalno na raspolaganju, čak i kada zatvorite svoj um i srce. Ljubav je stalno ovdje. Osjetite zahvalnost za život koji prolazi kroz vas. I osjetite bezuvjetnu ljubav za samoga sebe i sve što postoji. Sada polako otvorite oči, sjećajući se da dopuštate svim kvalitetama koje ste danas razvili da vam sjednu i osjećate novu snagu i mudrost vašeg srca i vašeg uma. Osjećate vjeru kako teče kroz vas. Osjećate hrabrost da se suočite sa nepoznanicama i nesigurnostima života. Osjećate se mentalno i emocionalno potpuno opremljeni za svoju sljedeću avanturu, jer vi jeste pionir u svojem životu.